Da li znate kako ste nastali? Ne mislim na to, jer znam da svi mislite na ono na početku, kako ste nastali prvih 20 sekundi vašeg postojanja. No kad psiholog pita kako ste nastali, on misli na to kako ste nastali da ste upravo danas ovakvi kakvi jeste. I da vam to objasnim, rastumačim, daću vam jedan primjer eksperimenta koji su proveli u Americi. Uzeli su skupinu od 180 osoba i onda su uzeli njihova seminare, biografije, sve što su ikad pisale, te osobe, i rangirali su ih prema sadržaju od onih koji su pisali najviše pozitivno, veselo, radosno, do onih koji su pisali najviše negativno, šturo i hladno. Kasnije su utvrdili da je ona skupina koja je, kada je imala 20 godina, pisala pozitivne sadržaje, vedre, samo 10% je oboljelo primjerice od Alzheimera. Dok u kasnoj starosti, one koje su u mladosti pisale puno negativnog sadržaja, čak 80%. Što time želimo reći? Da, ili pod jedan, mi biramo kako ćemo misliti i da time gradimo, stvaramo sami sebe. Da mi biramo kakve će biti naše misli, kako će se naše misli ponašati. Ili druga varijanta može biti, što neki drugi psiholozi kažu, da imamo određenu predispoziciju, da su se neki ljudi rode negativni i onda okolina na njih negativno reagira, pa nisu popularni, dok ovi drugi se rode pozitivni, pa okolina pozitivno na njih reagira, pa im se svi smješkaju, pa ih pohvale, pa im raste samo poštovanje i na kraju vi imate dva potpuno drugačija ishoda. Znači, kako ste vi danas nastali? Interakcijom vaših gena, to je ono što ste naslijedili, vaše biologije i vašeg karaktera. To je ono što ste birali, odlučili biti. I to je upravo ono na što mi moramo staviti naglasak. Jer ovo je najfascinantniji podatak u velikom dijelu psihologije, da većinu odnosa roditelja i djece u ranom djetinjstvu ovisi o tome kakva je genetika djeteta, a ne kakav je roditelj. Roditelji s nekom djecom lako mogu, a s drugom ne mogu uspostaviti odnos ili se svađaju. Stoga, neovisno kakav genetski kontekst mi imamo, biologiju, ključna stvar koja razdvaja uspješne od neuspješnih je upravo naš karakter. Ono što mi želimo i biramo biti.